A sada nam na pozornicu dolazi kulturno-umjetničko društvo Gradina iz Polače. Oni su mi rekli ovako da vam kažem, da ove godine pune 25 godina i da su spremni za ženitbu i za udaju. Prema tome, sad kad budete vidjeli koliko ih bude bilo, znači 25 godina imaju postojanja i spremni su za ženitbu i udaju. A predstavit će se pjesmama i kolima, Ravni Kotara, Orcanje, žensko pjevanje, šetačko biračko kolo, muško pjevanje pod bas i kolo podvučac. Isto tako su mi rekli da vam kažu da su nastupili na međunarodnoj smotri u Rimu. Stoga molit ću vas jedan veliki pljesak za kulturno-umjetničko društvo Gradina iz Polače. Predsjednik je gospodin Mićo Ražnjević i voditeljica Anka Bubanović. Izvolite. Thank you.
Zahvaljujemo se dragim prijateljima iz Zadarske županije.